stalno, svaki dan možemo nešto dogoditi. Hoće li oni biti u kadru za Lokomotivu? Da, nadam se što oboj igrač bude spremni, vidjet ćemo danas kako oni, ali mislim u jakom dobrom stanju. Dario Melnjak prošao sve pripreme s Rizasporom i on stvarno gotov. Sad toliko bila bez kluba 2-3 tjedna, ali stalno trenirao. Danijel Subašić također radio dva put dnevno, to je, možete da nam nikakav problem. Možete nam otkriti sad kakva je situacija sa ovim igračima koji su ozlijeđeni, koji će izbivati još neko vrijeme? Kuko, ko je to? Koji to je, da, ideju i kako je to sve? Koji da ideju? Da. Gospodine, ovaj... Sportski direktor. E, kako će dati ideju? I kakav je osjećaj, evo? Pa osjećaj je super, kako ovako sam rekao njima jučer, ovaj... Stvarno mi je, ovaj... Ne znam, ili mi je bolje prvi put ili sada, ili... ili ovaj, kad dođeš negdje nešto što voliš i cijeniš, poštuješ, onda je to to. Ispunjen si, ovaj... Nakon dugo vremena se vratiti. Si za Hajduk, dakle, što za tebe ta znači osjećaj igrati u splitskoj momčadi? Mislim da je neprocjenjiv osjećaj. Svi mi kao mladi igrači želimo, imamo taj san igra za veliki klub. Poklopile su se moje ambicije, ambicije kluba. Osjetio sam koliko su oni gladni za napredovanjem, za osvajanjem nečega. Sve to je i u meni.